što je kongenitalni CMV. Kongenitalni citomegalovirus, CMV, je prenatalna infekcija s ovim članom obitelji virusa. Ovo stanje može potencijalno dovesti do zdravstvenih problema i invaliditeta. Trudnice mogu poduzeti neke korake kako bi izbjegli CMV infekciju, tako da ih ne prenose svojoj djeci, a ako dijete ima simptome prirođenog CMV-a prirođenju, Postoje neke mjere koje liječnici mogu poduzeti kako bi pružili skrb. CMV nije izlječiv, iako su od 2011. godine medicinski istraživači radili na cijepljenju kako bi ga spriječili u ranjivim populacijama. Kod većine odraslih osoba, CMV je bezopasna infekcija. Tijelo se lako može boriti protiv njega i dok ostaje latentno, neće uzrokovati bolest. To je razlog za zabrinutost kod osoba s kompromitiranim imunološkim sustavom, te u slučajevima u kojima ljudi doživljavaju infekciju prenaturalno, budući da fetus u razvoju nema sposobnost borbe protiv bolesti. Virus može utjecati na neke aspekte fetalnog razvoja i može uzrokovati kritične bolesti u nedonošćadi trudnice mogu zaraziti cmv kao rezultat loše higijene ili drugih izvora izloženosti bolesti kao što je gužva u okolini s nositeljima cmv mnoge žene ne osjećaju simptome dok druge mogu biti umorne i bolesne virus prolazi kroz posteljicu i inficira fetus koji se razvija Testiranje u trudnoći može otkriti imali žena CMV infekciju i to može biti korisno za pripremu za rođenje. Beba s kongenitalnim CMV-om može imati simptome poput neuobičajeno male glave, retinalnih infekcija, napadaja, žutice i niske porođajne težine. Povećanje jetre i slezene također može biti prisutno. Uz podršku, neka djeca se potpuno oporeva i ne doživljavaju zdravstvene probleme povezane s kongenitalnim CMV-om kasnije u životu. Drugi mogu doživjeti gubitak vida i sluha zajedno s drugim neurološkim problemima. Osoba rođena s kongenitalnim CMV-om treba redovito provoditi medicinske procjene kako bi provjerila komplikacije, s ciljem da se problemi brzo identificiraju i tretiraju. Liječenje kongenitalnog CMV-a usredotočeno je na pružanje potporne skrbi za liječenje simptoma i održavanje udobnosti pacijenta. Eksperimentalne terapije s antivirusnim lijekovima pokazuju određena obećanja, a roditelji možda žele razgovarati o toj opciji sa svojim pružateljima skrbi kako bi saznali više. Možda će biti moguće upisati se u kliničko ispitivanje kako bi imali pristup novim lijekovima i protokolima liječenja. Ispitivanja pružaju priliku da se doprinese tijelu medicinskih istraživanja, dok se također primaju tretmani koji još nisu dostupni široj javnosti.